Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi vam odgovaram na jedno od mojih pitanja, mojih dragih gledatelja preko YouTube kanala. Međutim, veliki broj takvih upita, ja vam svakodnevno imam u svojoj ordinaciji, pitanje glasi, koje vrste voća bi mi trebali konzumirati ukoliko imate problema sa artrozskim promjenama u koljenu? Ja ću sad prepostaviti i rekao sam to i na osnovu mog iskustva rada sa mojim pacijentima, da vaše koljeno kao takvo je kontinuirano bolno, ukočeno, možda je otečeno, možda je crveno i slično, i vi vjerojatno se na potpuno pogrešne načine liječite mjesecima, neko naravno i godinama, i vaše tegobe su u značajno napredovalim fazama. Vi vjerojatno ignorirate vaše tegobe onim početnim fazama kada se najlakše liječe, onda kada vam vaše tegobe kao takve krenu u malo intenzivniju situaciju, vi uzimate tablete, dobivate injekcije razno raznih vrsta, na potpuno se pogrešan način liječite, potpuno pogrešne namirnice konzumirate i normalno šta će se dogoditi, vaše upale se značajno pogoršavaju. Međutim, imate i itekako mogućnosti da vi uz pravilnu prehranu pomognete situaciji sa vašim artrozskim promjenama u zglobovima. Ja sam već o ovim vrstama, dakle, remisija vezanih uz artrozske promjene puno puta pričao na mom YouTube kanalu. Svi vi možda koji ste prvi puta, potrudite se pronaći, imate značajni broj video zapisa kako pomoći i prepoznati naravno artrozu samoga koljena. Međutim, ono što ću vam danas govoriti, dakle, voće koje bi vi itekako trebali konzumirati, dakle specijalno vezane za artrozske promjene, na prvom mjestu ću vam reći da je nešto što se naziva šumsko voće. Dakle, borovnice, maline, kupine i sličnog tipa proizvoda, zapravo voća, su izuzetno dobri za naše tijelo i naš organizam. Bogate su sa nečim što se nazivaju antioksidanci, puni su vitamina, puni su minerala koji generalno imaju značajnu mogućnost, dakle, poboljšavanja situacije sa našim koljenom. Ono što još moramo znati, voće koje je bogato antocijanidima, likopenom, specijalno agrumi koji su bogati vitaminom C, kao što su recimo naranđe, limeta, grejpfrut i slične vrste, dakle, agruma, značajno mogu poboljšati situaciju sa našim koljenom. Još jedno voće koje vam je krasno za vaše tegobe u koljenu vam je ananas. On je krcat onoga što vi želite u vaše tijelo i vaš organizam za vašu bolest i oboljenje. Ajde, molim vas, razmišljajte. Dakle, generalno, rekli smo šumsko voće, voće bogato sa vitaminom C, to sam rekao sam specijalno agrumi. Naranđe, dakle, limete, limuni, grejpfrut, super su, ananas vam je krasan za situaciju sa vašim zglobovima. Međutim, generalno gledajući, voće kao takve u velikom broju slučajeva je dobro za vaše tijelo i za vaš organizam, specijalno vezanih uz artrozske promjene. Jedite mi puno povrća, jedite mi adekvatne količine zdravih masnoća, omega-3 masnih kiselina, dakle, zdravu ribu, ekstra djevičansko maslinovo ulje, kokosovo ulje, orašasti plodovi su specijalno zdravi za vaše tijelo i vaš organizam i puno toga itekako može pomoći u smislu vaših artrozskih promjena. I samo naravno morate paziti što adekvatno konzumirate i rekao sam, na mom YouTube kanalu imate puno emisija vezanih što smijete jesti, što ne smijete jesti, najboljim dodacima prehrani za artrozske promjene i slično. Samo se potrudite pronaći na mom YouTube kanalu, a ovo mi je rekao sam odgovor na pitanje što vi želite od voća konzumirati, a bitno nam je, dakle, za artrozske promjene u koljenu. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču i zdravlja, i liječenja, i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube. Artrozske promjene na zglobovima, kao što su reumatoidni artritis, osteoartritis, artroze razno raznih vrsta tegoba, moraju se apsolutno liječiti na pravilan način. I svi vi, naravno, koji imate ovakvog vrsta tegoba, dakle, imate upale zglobova, bilo kojeg, dakle, naravno, dijela vašeg tijela i vašeg organizma, morate znati da ja ovdje u ordinaciji već preko 23 godine radim sa pacijentima apsolutno iz cijelog svijeta. Desetke tisuća ljudi u svom životu sam izliječio
od artroskih promjena u samome koljenu, jer kod mene ovdje u ordinaciji postoji specijalni aura programi liječenja za artroske promjene, koji ćete uključivati najmodernije oblike fizikalne terapije. Svi moji pacijenti dobiju specijalno za njih načine i režime pravilne prehrane, najbolje dodatke prehrane, kompletnu edukaciju o zdravom načinu života i na kraju krajeva dobijete pravilne vježbenje, zapravo kvalitete pravilnih vježbi za sve vas koji imate artroske promjene u bilo kojem zglobu vašeg organizma. Jer vi apsolutno želite liječiti vaše tegobe bez ikakvih nuspojava i svi vi, naravno, ukoliko ste potrebiti ovakvih vrsta rješavanja tegoba, a rekao sam, pacijenti iz cijelog svijeta dolaze kod mene u ordinaciju, morate znati da mi ovdje sada u ordinaciji imamo i apsolutno super smještaj i adekvatno i kvalitetno liječenje vaših tegoba. I svi koji, naravno, želite ovakve tegobe rješavati, kontaktirajte moj Aura centar na one naše brojeve telefona i u Hrvatskoj i inozemstvu, naručite mi se i ja ću se osobno potruditi izliječiti bilo koju artrosku promjenu ili upalu zgloba, naravno, vašemu tijelu i vašem organizmu.